Miljenko, znam da je za tebe jedna godina, dvije dana užasno turbulentni. Čitali smo, gledali smo, željeli smo te ugostiti i željeli smo eto tako ove, nekako si utvaramo jedna od najkonkretnijih sportskih emisija u Hrvatskom eteru, pa da dovedemo Miljenka Mumleka prije svega jer poštujemo i cijenimo sve ono što je Miljenko Mumlek napravio za hrvatski nogomet i bez ikakve patvorenosti. Miljenko, osjećaš se krivim? Ne. Situacija koja je bila iza tebe, Andrija Balajić i ti konkretno rekli ste, ovako na ti smo, prijatelji smo, jednostavno ispada uvučeni ste u sve tu, u cijelu tu aferu Offside. Odnosno iskorišteni. Jesi se osjećati iskorišteni? Pa ja se osjećam iskorišten. Ne uvučen jer se nisam dao uvuć unutra, ja se osjećam iskorišten kasnije. Kad se počeo ovaj sudski proces i kad se ovoga, sad tek kad malo bolje razmišljam, vidim da su iskoristili moje ime i moju karijeru i sve to. U početku da bude zvučna ta afera, a poslije toga su neki iskoristili mene da sebe oslobode. Zašto se uvažio recimo iskaz Zorana Ivančića, a Vinka Šake se odbacio? Pa i na neki način nije se uopće detaljizirala taj tvoj slučaj. To će vjerojatno se u detalji će se ići na višim distancama na Vrhovnom sudu kad će uputiti žalbu. Zašto se? Zato jer je Hrvatska je ušla u taj neki novi kazneni zakon koji se tek počeo primjenjivati kod nas tek od 2010. 1.1. Još ni pravosuđe, ni niko nije bio spreman na to. Mi smo upali ono ko iz vedra neba o to i niti se on je znao ponašati vjerojatno po tim regulama nekim američkim koje hoće sad provesti kod nas. I velim, ja se smatram žrtvom tog nekog. Te neke nedorečenosti, jer se istina ne utvrđuje se pravda, nego se utvrđuje krivnja. Jasno, jer recimo po pitanju Kroacije Sesveta igrača, sve se zna ko šta di, kod vas je bilo samo ovaj kazao i to je to. Da, kod nas se dogodilo to da je konkretno Ivančić nije htio ovoga na sudu direktno priznat zbog čega nisu namještene utakmice. Mm-hmm. Nego on u dogovoru sa tužiteljstvom išao sebe izvlačiti jer je tužiteljstvo kasnije za njega tražilo samo uvjetnu kaznu. Mm-hmm. I on je praktički oslobođen, dobio 8 mjeseci zatvora, ali uvjetno. Uz uvjetnu kaznu. Mm-hmm. A ja sam dobio bezuvjetno, nepravomoćno. Što dalje? Sad čekamo ga, tih 3 mjeseca je prošlo, čekam da to rješenje dođe, da vidimo ja i moji odvjetnici na temelju čega, obrazloženje tog rješenja, na temelju čega možemo napisati žalbu. I to ide na Vrhovni sud. Kad će to opet doći? Promijenilo ti to život puno, naravno. Pa da, to me bacilo ono. Sve oni pa lijepi potezi lijevom nogom. Ja sam već i u godinama bio kad sam razmišljao da ću vjerojatno trebati prestati igrati. Imam 39 godina, sad navršenje, u 40. sam već. To je bilo prije 2 godine. Znači sa 37. Ali me ono, neke strast za nogometom, za sportom. Jasne. Meterala dalje, osjećao sam i vidio sam da drugi nisu bolji. Je li haklaš još negdje sad? Ne. Kako su ljudi oko tebe to doživjeli? Jesu li te gledali možda drugčije ili... Je, da, odmah od početku smo osudili svi, kasnije kad je to... To je tako. Kad je to ono malo se iskristaliziralo, kad sam ja mogao ispričati svoju priču prijateljima, pa su moji prijatelji onda se i smogli hrabrosti i oni dalje ispričati priču moju, ostalima onda se to malo promijenilo.